vas izvijestiti da smo raspravljali da je u stvari u središtu naše rasprave bio novi način rada u Hrvatskom saboru temeljem preporuka koje je izdao stožer i da će se broj zastupnika i zastupnica u sabornici povećati s 41 na 71. Budući je neki standard 4 kvadrata po osobi, 77 sada zastupnika i zastupnika, odnosno 77 osoba može biti u sabornici, budući da imamo uvijek i predstavnike vlade koji su predlagatelji zakona, plus tajnik sjednice stručne službe, dogovorili smo se da 71 zastupnik i zastupnica sjedi u sabornici, ostali će sjediti u ostalim dvoranama, s tim da smo jednu dvoranu sada izuzeli od toga, to je dvorana Starčević, gdje smo upravo sada imali i predsjedništvo Hrvatskog sabora. Dogovorili smo se u vrlo konstruktivnom ozračju kako ćemo rasporediti brojeve po klubovima zastupnika, s tim da smo našli jedan ključ po kojem su se veće stranke odrekle čak nekoliko zastupnika u korist manjih stranaka i jednoglasno smo onda izglasali taj novi režim rada. Isto tako smo se dogovorili da ćemo nastaviti koristiti maske, to je obaveza, ali da će se od sada prilikom repliciranja ili povrede poslovnika ili traženja stanki, kada se govori s mjesta, maske moći skinuti kada se govori. Naravno, ako će se završiti sa govorom, maske će se vratiti natrag na lice. A govorit će se isto tako i u ime kluba i pojedinačno za govornicom, dakle i za predsjednicima. I ono što je dobro i za predsjedavajuće, i oni više neće morati nositi masku, budući da su isto tako zaštićeni sa pleksiglasom. Tako da ćemo sada, kada govorimo svi kolegice i kolege, moći govoriti bez maske, bit će ugodnije, lakše i razumjetnije, vjerujem i za vas novi.